Drugi natjecateljski dan Unisport Finalsa namijenjen je za finalne susrete i podjelu odličja. Žetva je krenula od ranog jutra. Sveučilište u Zagrebu suvereno je osvojilo zlatna odličja u muškoj i u ženskoj kategoriji u šahu. Sveučilište iz Osijeka osvaja 2 srebrne medalje, dok 2 bronce odlaze u Zadar. Zagrebčani nastavljaju u dobrom jutarnjem ritmu i kući odnose još 2 zlata. Ovog puta u stolnom tenisu. Stolni tenisači iz Rijeke nisu uspjeli pomrsiti račune raspoloženim Zagrebčanima. Pa moram reći da je konkurencija bila dosta jaka. Pobjedili smo glavne konkurente iz Rijeke. Bilo je 3:0 za nas, ali bio je napet meč, lijep za gledati i bilo je puno atraktivnih poena. Prvi smo, super, lijepo jutro. Ne mogu reći da nismo očekivali, imamo stvarno jaku ekipu. Ove godine u formi smo, pa sve u svemu bio lijep turnir. Dobro smo igrali, mi smo zadovoljni, družili se, jesmo. Dvostruko slavlje, Zagreb muški i Zagreb cure. A da, to je sve voditeljica zaslužna. Dok su Zagrebčani slavili 2 nove medalje, samo jednu pregradu dalje u dvorani Gimnazijum odvijala se prava odbojkaška drama. Muško finale donijelo je sraz sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera iz Osijeka i sveučilišta u Zagrebu. Nakon prva 2 odgledana seta, Osječanima bi malo tko dao ikakvu šansu. 25:10 u prvom i 25:21 u drugom setu odavali su dojam jednosmjerne ceste. Takav je zaostatak teško sustići kad s druge strane mreže imate momčad poput Zagrebačke. Ali Osječani jednostavno briljiraju na ovim finalsima. U naredna 2 seta Zagrebčani ostavljaju ispod 15 osvojenih poena po setu i sa psihološkom prednosti odlaze u 5. odlučujući set. U 5. se setu igralo poen za poenom, ali Osječani imao više koncentracije i s 18:16 odnose zlato na istok Hrvatske. Dodatnu snagu donijela im je i glasna podrška s tribina. Bronca je otišla u Split. Evo šta da vam kažem, izgleda da nam je malo bilo rano utakmica, malo smo sinoć zaružili, ali evo, probudili smo se u pravo vrijeme i dobili na kraju. Na početku su nas malo stisnuli servisom, imali smo problema na prijemu kad su malo stali na loptu. Onda preokrenuli smo u našu korist. U ženskoj su konkurenciji Riječanke opravdale status favoritkinja. Osječanke su bile blizu samo u 3. setu kad su osvojile 24 poena. Pa nije išlo, bile su bolje protivnice, trudili smo se koliko smo mogli. Evo, jedna suigračica nam se ozlijedila, to nam je dosta odmoglo u igri. I ništa, drugo mjesto isto dobro. Pa evo, turnir je kao i svake godine bio jako dobar, to su sve cure koje igraju prvu ligu, super ligu, mi se sve međusobno poznajemo, sve igramo tijekom sezone jedna protiv druga i to ništa nije nepoznato. Mislim da je tu presudilo to što ipak naša ekipa je skoro cijela ekipa Rijeke, mi smo skupa svaki dan, treniramo skupa svaki dan, cijelu sezonu igrane smo, poznajemo jedna drugu i ekipa smo, baš smo prava ekipa i prijateljice. Mislim da je to ključno, iako cure su stvarno odlične, dali su sve od sebe, ali eto, meni je drago da smo to ipak mi. Nakon odbojke red je došao na tenis. Zemljani tereni su odgovarali tenisačima iz Zagreba. Zlatnom medaljom u ženskoj kategoriji Zagrebčanke su potvrdile superiornost Zagrebačkog sveučilišta u pojedinačnim sportovima. U finalu su bile bolje od tenisačica Tehničkog veleučilišta Zagreb. Po meni se cijeli turnir svidio, super organizacija i ekipa je isto odlična. Znači, cijeli dan smo i na terenima i zabavljamo se. Općenito ženski tenis nema previše cura, tako da uspjeli smo organizirati, tako da se odigra barem koliko je bilo 6 ekipa i eto, uspjeli smo pobijediti. I finalni dvoboj, kako je protekao finalni dvoboj? Pa finalni dvoboj, dakle, igrao se 2 singla, bilo je izjednačeno, igrali smo protiv TVZ-a, dakle jedan singl smo dobili, jedan izgubile i zatim smo igrali parove, parove smo dobro odigrale, zadovoljni smo stvarno i dobili smo 6:1. Tako da smo osvojile. Zlatna medalja u muškoj kategoriji otišla je ekipi Tehničkog veleučilišta u Zagrebu, koja je s ukupnih 2:1 svladala Vernu. Rano popodne je bilo rezervirano za rukometnu završnicu u dvorani Valbruna. Žensko finale su odigrale rukometašice Zagreba i Osijeka. Utakmica je bila izjednačena, ali Zagrebčanke ipak odnose tijesnu pobjedu 23:21. Ni u muškom finalu Osječani nisu imali sreće. Ovog su puta kobni bili rukometaši Riječkog sveučilišta. 35:31 je stajalo na semaforu nakon zadnjeg zvuka sirene. Da, nakon dugo vremena smo postali prvaci države. Što se tiče utakmice, mislim da smo ju kontrolirali od početka, gdje smo napravili veliku razliku, 8 razlike. Na kraju smo malo popustili, ali ipak uspjeli smo smoći snage i privesti utakmicu u kraju u našu korist. Eto, presudile su naše pogreške, pogriješili smo sve što se dalo pogriješiti, pogriješili smo, jebi ga.
Mi smo ozlijeđeni, smo svi, meni zubi puknuti, dečko s zglobom bandažiranim igra, ostali dečki, eto, isto, još naporno sve od sezone kako je završila i tako, eto. Trudili smo se koliko je išlo, eto. 5 kompleta odličja podijeljeno je u popodnevnim satima u rezortu Vilas Rubin. Zadnja 2 kompleta su pričekala večernje sate. Ipak se radi o najiščekivanijim finalnim dvobojima u futsalu i u košarci. Košarkašice Osijeka nastavile su berbu zlatnih medalja tijesnom pobjedom 73:72 protiv ekipe Zadra. U muškoj kategoriji i borba za broncu i finalna utakmica pobjednika nisu znali do samog kraja. Vern nakon produžetka osvaja broncu, dok Rijeka s 4 koša razlike pobjeđuje Zagreb u finalu. Pa dosta teška utakmica za jedne i za druge, niko se nije odvojao na više od 5-6 razlike, na kraju malo sretno, spretno otišlo je na pobjedu, odnosno otišlo je na stranu Rijeke utakmica, čestitan, zaslužena pobjeda i to je to. Pa eto, vidjeli smo sve, mislim da smo dokazali da smo kvalitetna ekipa, prije svega sa najboljom kemijom, daleko najboljom. Uvijek je dobra zafrkancija i mislim da je to ono što nas krasi kao ekipu i imamo kvalitetne igrače, odličan stručni stožer i šta reći, utakmica je išla u našem smjeru upravo iz tog razloga, tako da nije bilo negative, pozitiva, držali smo se dogovora i dečki su dali sve od sebe, ali ne možeš tako. Kad imaš nas 12 plus treneri, da im je došao ne znam ko, ništa od toga. U ženskom futsalu Zagrebčanke s nevjerojatno visokih 17:0 pobjeđuju Osječanke. Bronca je otišla u Split. Iako je visoki rezultat, ali to je rezultat koji je proizvod dugogodišnjeg rada nas kao ekipe i smatram da smo sad došli na jednu razinu kad igramo najljepši futsal u Hrvatskoj na studentskoj razini i u pravilu je utakmica preslika svega onog što smo radili u proteklih par godina. Muško finale u futsalu bilo je posljednje iznenađenje ovih finalsa. Igrala se tvrda utakmica s malo golova. Mislim da je to bila zaslužena pobjeda. 40 minuta smo dali sve od sebe, ginuli jedan za drugoga. I jednu prvoligašku ekipu smo dobili presingom. Mislim da smo to zaslužili, trenirali smo dugo i evo, presretni smo, šta reći. To nam je bio san. Pa evo, ne znam šta reći, pogledajte ove navijače, strašno. Trener nas je napravio maksimalno. Prošle godine smo bili predzadnji u ovoj ligi. Ove sezone smo se konsolidirali, skupili se, napravili se sjajna klapa, svi igrači. Pripremili se i evo vidite rezultat. Znači energija neka nas je nosila, mi nismo igrači malog nogometa, ima dvojica dečki što treniraju futsal, mi smo uglavnom svi ostali s velikog, ali mislim da se to uopće nije vidjelo na ovom terenu, čak mislim da smo dominirali i zasluženo pobjedili. Konačni redoslijed nakon svih završenih turnira u 7 sportova smjestio je Sveučilište u Zagrebu na prvo mjesto sa 7 zlatnih medalja. Slijede ih Osijek i Rijeka s 3 zlatne medalje. Završena je još jedna sezona Unisport Finalsa. Studenti se polako vraćaju u svoje gradove, a mi željno iščekujemo iduću godinu i nova sportska uzbuđenja na studentskim sportskim borilištima.